Tijekom Domovinskog rata televizijske ekipe i amateri snimili su brojne događaje i stvorili ogromnu količinu videogradiva. Velikim dijelom ono još nije sistematizirano, obrađeno i povezano. Na temelju dostupnih autentičnih videozapisa kronološkim slijedom prikazani su događaji na području Pakraca i Lipika u Domovinskom ratu. To su dokumenti o obrani Hrvatske u ratu koji su nametnula vodstva Srbije i pobunjenih Srba u Hrvatskoj, te prosrpske Jugoslavenske narodne armije. Iako se u izradi ovog serijala nije moglo koristiti svo gradivo pohranjeno u različitim institucijama, ni dio gradiva koje amateri ljubomorno čuvaju u ladicama, prikupljeno je dovoljno videozapisa za vjerodostojan pregled događaja na spomenutom području. Prizore u kojima čelnik Srpske radikalne stranke, četnički vojvoda Vojislav Šešelj, govori da će amputirati Hrvatsku do linije Virovitica-Karlovac-Karlobag, a jedan od vođa pobune Srba u Hrvatskoj, Jovan Rašković, na mitingu u Hrvatskoj objavljuje: "Ovo je pobuna srpskog naroda", dok oko njega bradati Srbi s četničkim kokardama i zastavama viču: "Ovo je Srbija", imali su prigodu vidjeti svi građani Republike Hrvatske. Stoga se nameće zaključak da je svaki Srbin koji je uzeo oružje u ruke i krenuo u rat protiv Hrvatske upravo tim činom prihvatio četničku genocidnu ideologiju protjerivanja svih nesrba i stvaranja velike Srbije koja bi obuhvatila veći dio teritorija Hrvatske. Nasuprot takvima, dio Srba koji Hrvatsku smatra svojom domovinom ostao je lojalan hrvatskoj vlasti i zaslužuje poštovanje. Posebno oni Srbi koji su branili svoju domovinu Hrvatsku zajedno sa svim drugim građanima. Ovdje su prikupljeni materijali za buduće generacije da se ne zaborave događaji iz Domovinskog rata, da buduće generacije ne nasjednu nekom novom bratstvu i jedinstvu, da Hrvatska ne izgubi u miru ono što je stekla u okrutnom ratu, nametnutom od strane Srba zadojenih četničkom ideologijom. Pakrac je bio lijep gradić u kojem se živjelo i radilo. Polako se razvijao, a čitav kraj slovio je kao slabo razvijen s nešto drvne industrije, zanatskih radionica i poljoprivrede. Išlo se u osnovnu školu, gimnaziju ili stručne škole. Đaci su se dosta družili, išli na izlete. Nekada je bila i šumska željeznica s kojom se moglo odvesti na Papuk i Psunj. Posebno su bili aktivni planinari koji su često obilazili lijepe predjele i uživali u prirodi. Do vrha Omanovca nije bilo kolnog puta, ali su ipak izgradili plenarski dom za koji su najveći dio materijala donijeli na rukama. Unatoč komunističko-ateističkoj ideologiji, najveći dio građana išao je na mise redovito. Međutim, građani u državnim službama, a pogotovo partijci, nisu se smjeli niti približiti crkvi jer su gubili posao, a egzistencija im je bila ugrožena. Jednopartijska komunistička vlast crvenom petokrakom pod strogom kontrolom užeg vodstva bila je alfa i omega života u Jugoslaviji, a najbrojniji partijci bili su Srbi. Komunistička Jugoslavija odumire politički, ekonomski se urušava. Svađe u saveznom državnom vrhu pospješuju raspad Jugoslavije.
Krajem 80. godina sloboda i demokracija se bude, a početkom 1990. u Hrvatskoj se uvodi višestranački sustav što narod oduševljeno pozdravlja. Na temelju prvih slobodnih višestranačkih izbora formirana je nova vlada Republike Hrvatske, predvođena doktorom Franjom Tuđmanom, što većina građana oduševljeno pozdravlja. Hrvatska himna slobodno se pjeva u svim prigodama, vraćaju se hrvatski simboli i zastava. Milošević i srbijansko vodstvo žele stvoriti veliku Srbiju na tlu Hrvatske, te potiču nezadovoljstvo i organiziraju pobunu dijela srpskog stanovništva u Hrvatskoj. Srpski ekstremisti počinju s terorom, a Jugoslavenska narodna armija ih podržava i naoružava. Hrvatski narod ne da se zastrašiti. Želi mir, želi ravnopravnost, suživot sa svim građanima Republike Hrvatske. Narode moj, Bog vas blagoslovio, pozdravljam vas na ovom pakračkom tlu, na tlu za koji smo ovaj dan čekali dugo, ali smo ga dočekali. Ne mogu zinuti, ne mogu vas pozdraviti, a da na ovome tlu ne pozdravimo našu zajedničku domovinu, našom najljepšom pjesmom, našom hrvatskom himnom. Da bismo to zajedno svečano otpjevali u stavu mirno, s desnom rukom na srcu, pomažu nam i predvodi nas kulturno-umjetničko društvo iz Davora. Dakle, puna srca, visoko uzdignutog čela, možemo se danas pozdraviti ovdje na pakračkom tlu gdje se sastajemo radi osnivanja Općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Dozvolite mi da u vaše i moje ime, a ja sam dr. Ivan Šreter, vodio sam koordinaciju između naših ogranaka i do danas imamo 11 ogranaka Hrvatske demokratske zajednice na području ove općine sa oko 2000 članova. Moramo pokazati da smo zreli za nova demokratska zbivanja. Zreli smo zaustaviti sve nepromišljenosti. Strpljivo smo čekali dan demokracije. Na današnji dan se javno manifestira i u našem gradu jednakost, suživot sa našom hrvatskom vladom,
sa Hrvatskim saborom i sa sveukupnim pučanstvom koji obitava u Hrvatskoj. Ja znam da znate unaprijed sve što vam imam reći, jer govorimo otvorena srca, ne pišemo pisane programe, zastupamo ono što je ljudsko, što je narodski. Za sad nam tu puninu omogućuje Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. U selu Bučje, osim srpskih, živjele su 23 hrvatske obitelji te još nekoliko obitelji drugih nacionalnosti. Do ljeta 1942. godine svi nesrbi su protjerani ili pobijeni. Bučje postaje etnički čisto srpsko. Slična si sudbina zadesila je Španovicu i mnoga druga sela na području Papuka i Psunja. Bilo je ratnih razaranja i žrtava tijekom II. Svjetskog rata na obje strane, ali zbrajale su se samo žrtve jedne strane, dok su žrtve druge strane trebale zauvijek ostati prešućene. Priča je bila uvijek, kraj je pasivan, zaostao, neplodan i treba ga pomagati na sve načine. A kako je novac iz saveznih rezervi obilno dolazi ovamo, sagrađena je i ova mamut škola koja je, iako je sakupljala djecu iz svih ovih sela, ipak bila napola prazna. Bila je spomenik 12. koja je u pjesmi bila Majka Slavonije. 70. godina dovršena je memorijalna škola 12. proletarskoj brigadi, u sklopu koje je bio i spomen muzej. Na velikim, zvali su se narodnim zborovima, ponavljala se 1000 puta izgovorena priča o ustaškim zločinima. Nikada nitko nije spomenuo da je ratni načelnik mjesta za odmazdu, a nije htio bježati pred partizanima jer se nije osjećao krivim, živ prikovan uz bukvu i usmrćen batinama. Titovi pioniri nisu znali da su tu, u Hrvatskoj, s njima nekada živjeli i Hrvati. Takvu isključivost nazivalo se bratstvom i jedinstvom, socijalističkom revolucijom i jugoslavenstvom. Raspad komunističke Jugoslavije bio je neminovan. Svima je bilo dosta centralističke politike iz Beograda i izvlačenje novca u interesu Srbije. Većina republika želi izaći iz čvrstog zagrlja velikosrpske politike. Hrvatska mijenja ustav, što većina pučanstva oduševljeno pozdravlja. Skida se komunistička zastava.
Najavljuju se aveti koje će narode odvesti u pakao rata. 10 dinara velika Srbija. 10 dinara velika Srbija. 10 dinara velika Srbija. Tebi, Karadžiću, uče naša deca moja. Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj, u stvari je pobuna srpskog naroda. Ovo je ustanak srpskog naroda. Počelo je četničko divljanje i etničko čišćenje takozvanih srpskih krajeva u Hrvatskoj. Uhapsiti i Tuđmana i sve druge. Dok god se ne uspostavi i ne odbrani ta pravedna zapadna granica otadžbine Srbije, mi ćemo tamo uvijek ići i protiv svih onih koji brane tu Titovu podelu Jugoslavije, brane Titovu Jugoslaviju, odnosno Titovu Hrvatsku, mi ćemo se boriti svim sredstvima, i političkim i nepolitičkim. Evo kako to komentira televizija Beograd. Ni SDS nije partija kompromisa. Svoju rigidnu politiku temelji na Miloševićevoj podršci i srpskom nacionalizmu koji je on probudio. Zato će, kad Sabor izglasa izmenu Ustava, SDS proglasiti Srpsku autonomnu oblast Krajinu u 11 opština sa srpskom većinom u Hrvatskoj. Na čelu svih njih je Mile Martić. Sa pobožnom verom u predsjednika Srbije, Martić je na samom početku uključen u sistem Miloševićeve tajne policije. Milošević, Radovan Karadžić i on i Bog i mislim, ta priča. Tebi, Karadžiću, uče naša deca moja. Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj, u stvari je pobuna srpskog naroda. Ovo je ustanak srpskog naroda. Ti si otac srpske ćirilice. U Knin i okolne opštine sa srpskom većinom više niko ne može ući. Putevi su preprečeni barikadama na kojima stoje naoružani aktivisti SDS-a i pobunjeni policajci. Pobuna policajaca u Kninu i barikade od 17. augusta 1990. pravo je rađanje Krajine. Istovremeno u Miloševića i Jugoslovensku narodnu armiju uzdaju se vođe SDS-a u Krajini. Ovo je Srbija! Ovo je Srbija! Ovo je Srbija! Ovo je Srbija! Sredinom 1990. godine postaje jasno da pokretanjem pobune dijela Srba u Hrvatskoj, koju će potpomoći Jugoslovenska narodna armija, srbijansko vodstvo iz Srbija i Slobodan Milošević pripremaju agresiju na Hrvatsku. Jugoslavenska narodna armija pod zapovjedništvom srpskih generala odmah se stavlja u službu Srba, pravdajući to sprječavanjem sukoba. Jasno, iza svega je stajala Jugoslavenska armija. General Adžić je rekao da ukoliko pane i jedna srpska glava, da će pasti 10 ili ne znam koliko, i 2000 hrvatskih glava. Onda sam mu ja odgovorio da griješi, jer ukoliko dođe do sukoba i ukoliko vidimo da je ugrožena Hrvatska, mi ćemo dignuti čitav hrvatski narod na noge, a onda oni snose posljedice. Nema razloga da mi sada pravimo greške, da pravimo pogrešne korake. To nam povijest ne bi oprostila. Naši potomci bi nas prokleli da mi sada proigramo ovu šansu. 9 stoljeća ovo čekamo i nećemo proigrati. Morali smo činiti sve u okviru naših ovlaštenja da ne izazovemo tu armiju. Jedina oružana formacija tog momenta bila je praktično policija. Temeljna, specijalna i pričuvna. Administrativna strana mobilizacije novih snaga u policijske redove išla je preko policijskih postaja i preko MUP-a u cjelini. Davalo me je da zajedno sa novom hrvatskom demokratskom vlašću, hrvatskim vrhovništvom,
vratite ugled i toj službi. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana, čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Ne sumnjam da ćete vi koji ste dobrovoljno stupili u ovaj prvi tečaj škole unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, da ćete tu dužnost obaviti na zadovoljstvo i vlasti i naroda Republike Hrvatske. Amputirat ćemo Hrvatsku, znači sve teritorije zapadno od linije Karlobag-Ogulin, Karlovac-Virovitica, sve što je s ove strane te linije to je Srbija, a ono sa zapada to ne znamo i ne interesuje nas. Za stvaranje Velike Srbije na području zapadne Slavonije bio je zadužen Veljko Džakula. Pobuda srpskog naroda, ovo je ustanak srpskog naroda. Nad Hrvatsku su se nadvili crni oblaci, prijetnje sa svih strana. Malo oružja, ali odlučnost je čvrsta u obrani slobode od terorista i agresora. Treba hitno prikupiti sve raspoložive snage i pokazati da Hrvatska neće pokleknuti pod prijetnjom sile. Nikog se ne bojimo, zemlju svoju volimo. U Pakracu stanje je kritično. Grad je pun četničkih oznaka. Na zgradi općine jugoslavenska i hrvatska zastava. Po gradu se vijore četničke zastave. Na tvornici odjeće hrvatska zastava okrenuta naopako. Po gradu gmižu četničke aveti. Sela nastanjena Srbima proglašavaju se već Srbijom. U noći između 1. i 2. ožujka izbija pobuna u policijskoj postaji u Pakracu. Redovni i rezervni sastav policije u postaji Pakraca raspušten je, a postavljen je i njezin novi zapovjednik. Grad Pakrac je pod potpunom kontrolom jedinica Ministarstva unutarnjih poslova, a paravojne jedinice, među kojima je bilo i osoba sa četničkim oznakama, raspršene su i natjerane u bijeg iz grada. Središte organiziranja tog pokušaja pobune je selo Bučje, gdje je po svemu sudeći četnički štab. U gradu je ispred medicinskog centra zastala jedna manja jedinica oklopnih jedinica transportera Jugoslavenske narodne armije, ali se saznaje da se radi o pokretima trupa u sklopu najavljenih vojnih vježbi jedinica JNA. Evo kako beogradski tisak i televizija montiraju izvješća o događajima u Hrvatskoj. Kontradiktorna su i lažna. Cilj im je prikazati Srbe kao žrtve Hrvata. Zapravo to je priprema agresije na Hrvatsku pod krinkom očuvanja Miloševiće srpske Jugoslavije. Sinoć je u Okučanima došlo do čarki između redarstvenika i meštana. Građani Okučana nisu dopustili da se na pošti i u gradu stave zastave sa šahovnicama. Umjesto šahovnica izvešane su jugoslovenske zastave. Na svim prilazima Okučanima postavljene su barikade. Jake snage specijalnih jedinica Hrvatskog ministarstva unutrašnjih poslova uz pomoć naoružanih civila, pripadnika HDZ-a, jučer rano ujutro okupirali su Pakrac. Nešto poslije 5 sati na juri su osvojile stanicu milicije u ovom gradu. Specijalci su napali besomučno pucajući, iako su protiv sebe, kako saznajemo, imali uglavnom nenaoružano stanovništvo. Specijalcima su se pridružili i naoružani civili. Procenjuje se da je ovakvih pomoćnika bilo oko 2000 i oni su zajedno pucajući krenuli ka Pakracu. Armija je svojom akcijom sprečila nasilje koje su započeli pripadnici Hrvatske nad nemoćnim narodom. Zatišje je trajalo tačno do 5 časova 45 minuta. Tada je oko 1500 specijalaca do zuba naoružanih munjevitom brzinom upalo u Pakrac. Prema posljednjim saznanjima, tu je pakračka drama i definitivno prerasla u tragediju. Upali su u crkvu i ubili 3 Srba, koji su dežurali pored zvonika za uzbunu. Imena ubijenih nismo uspjeli da saznamo,
ali se zna da je među njima i jedan narodni heroj iz NOB-a. Imena navodno ubijenih nikada nisu saznali jer nitko nije ubijen, što je kasnije i dokazano. Srpska propagandna kuhinja proizvodi laži da što više ojača podršku navodno ugroženom srpskom narodu. Pakracom se jučer proneo glas da je među 11 poginulih, ni ovaj podatak se nije mogao proveriti, i Savo Bosanac, protojerej Srpske pravoslavne crkve u Pakracu. Savo Bosanac je član Srpskog nacionalnog veća u Hrvatskoj. Istina, ova je vijest kasnije demantirana, a gospodin Bosanac se i osobno pojavio u reportaži televizije Beograd u nedjelju 3. ožujka. Crkva nije bila mjesto gdje su se okupljali naoružani Srbi. Apsolutno. Nije bilo mjesto. Apsolutno nije bilo mjesto. A oni su mislili da jeste i zbog toga je došlo do zauzimanja ovog prostora. No, oni su verovatno. Kad je već o crkvi bila riječ, beogradske novine bilježe i sljedeću vijest. Glavni sukob u ranu zoru vodio se oko stanice pakračke milicije. Sa tornja katoličke crkve u ovom mestu, u vreme najgušće pucnjave, stalno se oglašavao mitraljez. U Pakracu se tvrdi da je reč o HDZ-ovskom mitraljevskom gnezdu. Toranj katoličke crkve udaljen je od policijske postaje oko 400 metara, a pogled na njega priječi mu zgrada općine. Međutim, pravoslavna crkva je na udaljenosti 150 metara i s tornja ima izravan pogled na policijsku postaju. Dakle, opet laž. A što o svemu kažu stanovnici Pakraca i okolnih mjesta? Je, pucalo se, dečki, da vam kažem istinu, ja dijete nisam pustio ni u školu. Nisam pustio u školu. Ja sam išao na posao kao svaki drugi normalni građanin, a sam morao zalegnuti ovdje kod doma koliko je to fičkalo. To, dečki, padalo je kao zrnje. To je gore negdje u Vijetnamu, evo tamo u Iraku, jebo vas, Husein. A šta se događalo, recite? Bilo mislim, ja sam bio negdje oko 2 sata kad su oni došli tu, baš specijalska su upali. I onda, sve, mislim, trenutno je išlo lijepo, znaš, sve, ali posle su ovi bili tamo i ja. Mene su uvatili i onda odvedu me tamo u crkvu, u našu. A rekli su mi da iz crkve se pucalo, šta se događa? A nije se pucalo iz crkve, priča glupost. Nije se pucalo iz crkve, oni su nas ganjali tu sa pendrecima i bacili tu i otrove ljudima, suzavce, nis dalo uopšte da se kupi ovdje kruh. Ništa ne rašćerali su građane. Dobro, recite, je li bilo povrijeđenih po vam? Bilo povrijeđeni, tukli su i tu su čovjeka smatli, odveli su dolju sup, tukli. To nije se uopšte, ne zna se uopšte jel su tukli ili šta sradili od ljudi. Kakvi su odnosi bilo u Pakracu prije ovoga? Sasvim solidni, nikad nikom, ni meni, ni ja nekom, živimo sasvim ljudski i ne znam šta je tom narodu svem danas da traži ovo što traži. Nisam ugrožavao Hrvatskom, majke mi mile. Išao sam po svim zabavama i po birtijama, niti mene Srbin ugrožavao, niti Hrvat. Ne znam zbog čega je podijeljeno naoružanje SUP-a i zbog čega nisu stranke mogle naći nekakav glas. Tu su komunisti pobjedili, većinski, još stari sastav je bio kad su komunisti pobjedili. I poslije toga svi komunisti su, 80% komunista je prešlo u SDS, ostali su se ogradili. I taj SDS je, bar prema ovom što se do sad vidi, činio dosta loše ovom narodu. Pobunjeni Srbi postavljaju barikade na prilazima selima. Je li ima toga koga nije strah, recimo? Večernje novosti navode izjavu Veljka Đakule, predsjednika regionalnog odbora SDS-a za Slavoniju i Baranju. Da smo hteli, mogli smo pobiti sve specijalce u subotu ujutro. Prostor oko osupa iz zgrade opštine bili smo blokirali, tako da su oni u stvari upali u klopku. Nismo želeli krvoproliće, već smo se povukli izvan grada. Na njihovu pucnjavu odgovorili smo samo onoliko koliko je bilo potrebno za izvlačenje iz Pakraca. Naše komšije Hrvati, naravno ne svi, pridružili su se pucnjavom iz automata specijalcima. Sa njihovih prozora i balkona Pakrac je zasipan kišom olova. Na nas je pucano iz prigradskih hrvatskih kuća, pa i vikendica. Odjedno moraš biti ili veliki Srbin ili veliki Hrvat. A mi to nismo naučili na ovoj vjetrometini. Mi smo od uvijek bili zajedno i živjeli zajedno. I zato smo se mi smo se zato tu organizirali. Ne znamo sad o čemu se radi. Ovo neće biti ni NDH, neće biti ni Austro-Ugarska, ni ništa. Ovo će biti Jugoslavija, ovaj paket, znaš. Znači ovo nije Hrvatska, samo Jugoslavija. I Hrvatska i Jugoslavija, ako Hrvatska ostane u Jugoslaviji. Evo kako izvještava austrijska televizija. Pakrac heute Nachmittag.
Pakrac danas popodne. Srpsko stanovništvo tog mjesta je na ulicama, atmosfera napeta, središte grada opkoljeno teško naoružanim hrvatskim elitnim policajcima. Pucnjevi se više ne čuju. Policijska oklopna vozila patroliraju ulicama Pakraca. U predgrađu, u blizini bolnice, oklopne jedinice Jugoslavenske narodne armije. U posljednjim sukobima priča se da su bili brana između hrvatske policije i stanovništva. U međuvremenu, srbijanski policajci koji su navodno izazvali nemire pobjegli su u brda i tamo načinili cestovne prepreke. Raspadajuća višenacionalna država Jugoslavija već je mjesecima bure baruta. Sati koji dolaze pokazat će hoće li pobijediti razum ili će pakračka iskra biti dovoljna da pokrene eksploziju između Hrvata i Srba. Ob der Funke von Pakrac ausreichen wird, den schwelenden Konflikt zwischen den Serben und den Kroaten zur Explosion zu bringen, oder ob doch noch die Vernunft siegen wird, das werden die kommenden Stunden zeigen. I ovaj, kao izvještaj drugih televizijskih ekipa, snimljeni u subotu u ranim poslijepodnevnim satima. Ekipe su tada napustile Pakrac, žureći prema svojim studijima kako bi na vrijeme pripremile izvještaje za središnji dnevnik. Oko 16 sati u Pakrac stižu Stipe Mesić, potpredsjednik predsjedništva Jugoslavije, i Slavko Degoricija, predsjednik Vijeća općina Sabora Republike Hrvatske. Iza zatvorenih vrata razgovaraju s visokim oficirima Jugoslavenske narodne armije. Poslije sat vremena razgovori su završeni. Pada sumrak, a u Pakracu ostaje samo ekipa Hrvatske televizije, Gordan Lederer i Dražen Šimić. Nakon što su 1. ožujka 1991. srpski ekstremisti razoružali hrvatske policajce i preuzeli kontrolu nad policijskom postajom u Pakracu, 2. ožujka pripadnici specijalnih postrojbi MUP-a Republike Hrvatske oslobodili su policijsku postaju i uspostavili nadzor nad gradom. Policija saznaje da se sljedeće noći sprema veći napad Srba radi ponovnog zauzimanja policijske postaje. Oko 18 sati u Pakrac stižu 2 autobusa koja dovoze pojačanje Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske. Tek što su izašli iz autobusa, na policajce je otvorena vatra s obližnjeg brda. Bio je to prvi oružani sukob između hrvatske policije i srpskih ekstremista nakon uspostave demokratske vlasti u Republici Hrvatskoj. Napad pobunjenih Srba koje je predvodio Veljko Đakula odbijen je. Mislio da će pod okriljem noći ojačan Srbima iz okolnih sela pobiti hrvatske policajce i zauzeti Pakrac. U jučerašnjim događajima u Pakracu s okolnih se brda pucalo na snage Ministarstva unutarnjih poslova. Tako su kasno poslijepodne ranjena 3 pripadnika MUP-a koji su sinoć nakon pružene prve pomoći iz Pakraca prebačeni u Zagreb. Predsjednik Tuđman upućuje otvoreno pismo predsjedništvu Jugoslavije. U svezi događaja od 1. ožujka 1991. u Pakracu imamo dokaze da su u pripremi svih zbivanja u Pakracu koji su kulminirali s razoružanjem pripadnika hrvatske nacionalnosti u policijskoj stanici sudjelovali visoki oficiri JNA. Zbog toga smatram nužnim da predsjedništvo SFRJ u donošenju odluka ima u vidu da imamo u rukama dokaze koje ćemo, ako ustreba, podastrijeti i javnosti. Predlažemo da se istinitost navoda ustanovi preko parlamentarne komisije sastavljene od jednakog broja članova Skupštine SFRJ i Sabora Republike Hrvatske. U suprotnom, bili bismo prisiljeni obratiti se međunarodnim tijelima za utvrđivanje istine, to više što u svezi s pakračkim događajima ima u drugim mjestima takozvane krajine širenja akcija
protiv ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske. U subotu, kasno navečer, u povodu zbivanja u Pakracu, u Beogradu se održava izvanredna sjednica predsjedništva Jugoslavije. Prisutni su svi članovi. Predsjedništvo Jugoslavije, gospodine Mesiću, jutros zaključilo da u roku od 24 sata u Pakracu stanje treba uspostaviti kako je bilo i ranije, odnosno prije incidenata. Što to konkretno znači i zapravo kako je protekla noć u predsjedništvu Jugoslavije? Pa to u stvari znači da treba uspostaviti funkcioniranje pravne države, treba staviti u funkciju sve institucije vlasti. A povratak u prvobitno stanje znači u ono stanje koje je bilo prije incidentnih situacija. A to znači nezakonito donošenje odluke o pripojenju Pakraca takozvanoj Kninskoj krajini, onda ono nelegalno zarobljavanje policajaca hrvatske nacionalnosti u policijskoj stanici i vraćanje svih tih ljudi na njihova radna mjesta za čega su i plaćeni. I dok se stanje u Pakracu postupno smiruje, kampanja protiv Hrvatske ne prestaje. Pokušaj širenja nemira prenose se u Osijek i istočnu Slavoniju. U nedjelju u 18 sati u skladu sa zaključcima predsjedništva Jugoslavije jedinice posebne namjene Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske počinju odlaziti iz Pakraca. Do utorka ujutro svi specijalci povučeni su iz grada. U ponedjeljak 4. ožujka o događajima u Pakracu na redovnoj konferenciji za novinstvo govori i predsjednik Republike Hrvatske. Pa vidite, dame i gospodo, nova demokratska vlast Hrvatske od samog ustanovljenja pa nadalje suočena je sa protivljenjem komunističko-dogmatskih, jugoslavensko-unitarističkih i velikosrpsko-hegemonističkih elemenata. I ne samo sa suprotstavljanjem, nego i sa pripremanjem kojekakvih planova i scenarija za obaranjem demokracije, za restauracijom boljševičkog socijalizma. U ponedjeljak, prema preporuci općinske vlade, nije održana nastava u osnovnim i srednjim školama. A poslijepodne u Pakrac dolazi Stipe Mesić, potpredsjednik predsjedništva Jugoslavije, te članovi predsjedništva Bogić Bogićević i Nenad Bućin. U razgovoru sudjeluju i Petar Gračanin, savezni sekretar za unutarnje poslove, Josip Boljkovac, ministar MUP-a Hrvatske, general potpukovnik Dobrašin Traščević, načelnik štaba 5. vojne oblasti, predsjednik općinske skupštine Pakrac Milan Božić. Tijekom večeri vraćen je jedan dio oružja koje je nelegalno podijeljeno pripadnicima rezervnog sastava policije. Postignut je sporazum da se prema onima koji vrate oružje neće poduzimati nikakve kaznene mjere, a rezervni i aktivni policajci koji su privedeni u Bjelovar bit će pušteni. U utorak 5. ožujka održana je nova sjednica predsjedništva Jugoslavije. Nakon 15 minuta Stipe Mesić napušta sjednicu u znak prosvjeda što je na dnevni red bez dogovora s legalnim i legitimnim organima Republike Hrvatske stavljeno stanje u Hrvatskoj. Saopćenje sa sjednice ponovo je prijeteći intonirano. Ocijenjeno je da se unatoč normalizaciji svakodnevnog života njegovi stavovi i zaključci provode sa zakašnjenjem i nepotpuno i inzistira da se oni provedu odmah i do kraja. U slučaju da se tako ne postupi zbog teških posljedica za međunacionalne odnose, predsjedništvo Jugoslavije odlučno je odmah primijeniti sva sredstva i mjere koje mu po Ustavu Jugoslavije stoje na raspolaganju. Saznajemo jedino da je 4-satna rasprava, koji su bili nazočni i savezni sekretari za unutrašnje poslove i narodnu obranu Petar Gračanin i Veljko Kadijević, povremeno bila vrlo dramatična i da se slovenski predstavnik Janez Drnovšek nije suglasio s tekstom priopćenja o toku današnje sjednice. Danas, u četvrtak 7. ožujka, čini se da je vrhunac krize prebrođen. U razmaku od samo mjesec dana Hrvatska se po drugi puta našla na udaru onih snaga koji pod cijenu krvoprolića žele spriječiti svaki razgovor o preuređenju Jugoslavije i rješenju državne krize na miran i demokratski način, ili ako to nije moguće, za miran i civiliziran razlaz sadašnjih jugoslavenskih republika. Tvrdo inzistirajući na mitologiji oružja, pozivajući se uporno na dobijene srpske bitke izgubljene u miru, zagovornici Jugoslavije u obliku Velike Srbije ovih su dana zemlju ponovo doveli na sam rub građanskog rata. Previše je podudarnosti da bi se moglo povjerovati u slučajnost. Srpska propaganda lažima i optužbama protiv Hrvatske izvodi mase na ulice, brani srpstvo i svetosavlje. Ne žele slanca pustiti svoju kravu muzaru,
uzdaju se u svoju srpsku jugoslavensku armiju. Beogradska štampa razočarana je mlakim držanjem armije koje preporučuje da uvede, citiramo, vanredno stanje i policijski čas, a vrhovništvo Hrvatske konačno pohapsi i izvede pred sud. U Beogradu je u nedjelju organiziran veliki miting protiv Hrvatske. Na transparentima je napisano: dole Ustaše Tuđman, Mesić i Špegelj, dole makropoglavnik Franjo Pavelić. Tuđmane, ostaćeš bez gača jer Srbi su braća. Pavelić i Bakarić, Tuđman i Špegelj krivi su za Pakrac. Oko za oko, zub za zub i tako dalje i tako dalje. To čine HDZ-ovske vlasti ovih dana sa Srbima u Hrvatskoj nije demokratija, nije sloboda. To je mržnja, to su sukobi, to su proganjanja i pogromi davno poznati srpskom i drugim narodima. Pasivno posmatranje zločina je ravno zločinu i sigurno je da srpski narod, ma gde on bio, ne može i neće dozvoliti da se genocid nad Srbima ponovi. Knin i Pakrac, odnosno Krajina, su odgovor ustaškoj vlasti i ustaškim namerama, a ne stav prema hrvatskom narodu sa kojim srpski narod i dalje želi da živi zajedno. Ali jedno mora biti jasno. Ustaštvo je prošlost i nećemo dozvoliti da bude niti sadašnjost, niti budućnost. Skup na Ušću, beogradski dnevnik Politika, inače ocjenjuje dostojanstvenim protestnim skupom. Počinje četnički teror u Pakracu. Do prve eksplozije došlo je i za 1 sat poslije pola noći ispred gostionice Sport privatnog vlasnika Tomislava Ančića. Svega nekoliko minuta iza ove dogodila se druga eksplozija ispred Rimokatoličke crkve Svetoga Uznesenja. Eksploziv je postavljen ispred portalnih vrata crkve, koja su potpuno uništena, a znatna su oštećenja i na inventaru i prozorima. Napuknut je zid te oštećeni crkveni kipovi. Šteta je velika i praktično neprocjenjiva jer se radi o objektu kulturno-povijesne vrijednosti. Treća eksplozivna naprava nešto kasnije bačena je i na zgradu policijske stanice Pakrac, no ona srećom nije eksplodirala i narušili povjerenje koje se počelo vraćati među ljude. Takva ocjena proizlazi iz razgovora održanog na inicijativu Općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice u Lipiku, kojem je uz odbornike ove i Stranke demokratskih promjena prisustvovao i predsjednik Saborskog odbora za ljudska prava Neven Jurica. Ovaj čin koji se je dogodio prije svega ide na kršenje najelementarnijih ljudskih prava i to onih prava koje se tiču biološke sigurnosti i biološke ugroženosti svakog pojedinog čovjeka. S druge strane da je on vandalski čin bez presedana, anticivilizacijski čin koji ide na ugrožavanje kulturnih dobara i vrijednosti općine Pakrac, pa samim tim i kulturnih dobara i vrijednosti hrvatskog kulturnog i nacionalnog bogatstva. U višesatnom razgovoru upozoreno je da se agresivni napadi pojedinaca i njihova razbojstva ne mogu pravdati nikakvim političkim argumentima. Naprotiv, oni sramote srpski narod u općini Pakrac, ali istodobno učvršćuju uvjerenje hrvatskog i pripadnike drugih naroda na tom prostoru da zajednički suživot pretpostavlja međusobnu toleranciju i uvažavanje. Nameću potrebu da se prema nasilnicima poduzmu oštre zakonske mjere. Dodajmo svemu tome još i to da su u našoj ekipi koja je snimala posljedice eksplozije prošle noći nepoznati napadači razbili automobil i nanijeli štetu. Samo zahvaljujući sretnim okolnostima nitko od članova ekipe nije ozlijeđen. Srbi su imali većinu u skupštini općine Pakrac. Takova skupština je 22. veljače 1991. izglasala pripojenje općine Pakrac Srpskoj krajini sa sjedištem u Kninu. Održan je protestni skup Hrvata i ostalih narodnosti. Govor doktora Šretera, predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, bio je miroljubljiv, s pozivom svim narodnostima na miran suživot na pakračkom području, a protiv pripajanja krajini.
ovoga mjesta otvoreno da kažem i da priznam da mi je teško u toj skupštini sjediti gdje nas niko ničemu ne prizna. Sve su nam naše zahtjeve, sve su naše želje potisnute se od skupštine. Jedini način da dođemo do pravde jeste novi izbori. Prijatelji, braćo, sestre, sugrađani, evo i danas dokazujemo da nas ništa ne može iznenaditi u ovoj našoj općini. Ali mi isto danas ovdje dokazujemo da je to naša pakračka općina. Nećemo govoriti niti da je ovo srpska, niti talijanska, niti mađarska, niti samo hrvatska. Ovo je pakračka općina koja će uvijek biti u granicama Hrvatske. A time, samo time, bit će i u granicama Europe. Da bismo danas, na dan državnosti Hrvatske, dostojanstveno ovaj skup održali, ja vas pozivam da budete dostojanstveni kako ste i počeli i da takvi budete pri slušanju i pjevanju naše najljepše pjesme, naše hrvatske himne. Mi smo danas ovdje pred zgradom Skupštine općine skupili se da se vidi i u ovom našem mjestu i u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj i diljem svijeta da Pakrac nikad ne može biti jednouman, da ne pripada nikome posebno već svima nama. Da se vidi da i mi, Hrvati, Česi, Talijani, Mađari, braća Srbi, svi ljudi dobre volje jednako žele mir, ravnopravnost, sreću u Pakračkoj općini. Tu smo
zato da pokažemo da se ne slažemo sa proteklim zbivanjima. Ne slažemo se sa načinom na koji rade organi Skupštine općine. Niti mi, ogromna većina naroda, pučanstva, žitelja koji obitavaju na području Pakračke općine, nismo zadovoljni izborima proteklima koji su nam trebali biti prvi, slobodni i javni. Hoćemo izbore! Ali isto tako, tu smo da kažemo da poštivamo legalnost, da poštivamo zakonitost. Ako su ti i takovi općinski odbornici izabrani, jer onaj čas nam nisu dali da kandidiramo bolje ljude, onda želimo i danas da ti ljudi dok ne budu promijenjeni, smijenjeni, odustali na bilo koji način dok imaju legalitet u našoj skupštini, želimo da oni demokratski razgovaraju o svim problemima. Želimo da nam se maknu puščane cijevi, da nam se maknu kubure, da nam se makne vojska za ceste. Želimo da nas se okane karijeristi koji su radi svoje karijere spremni prodati nas takozvanoj krajini i Srbiji kojoj Pakrac nikad neće pripadati. Nećemo krajini, ali nismo mi ni olovce za striganje. Nećemo slušati kako nam drugi komandiraju. Pitali smo se razumno što bi nam nosila nekakva takozvana krajina. Da su si dobri, slagali bi se i sami. Mi nikad ni teritorijalno, niti kulturno, niti civilizacijski nismo pripadali nikakvoj kninskom području. Nema teorije, nema teorije. Mi smo tu od navek. Ko god nam je došao, prišao, dobro je došao. Prošle godine se slavilo bijeg iz porobljenih krajeva naroda koji je doselio na ovo naše područje. Tu su dočekani blagonaklono, prijateljski i s njima smo živjeli relativno dobro do sada. Mi ih danas sa ovoga zbora, meni se čini ja u vaše ime ih mogu pozvati, na miran daljnji suživot. Neka se prime alata i posla. Ako posla ima, bit će i dobrog života. Ja govorim ovdje svim tim našim prijateljima, svim našim tim kumovima, svima tima našima koji su s nama i rodbinski vezani. Okanite se tutora iz Knina i Beograda. Prodat će vas vaši lažni tutori za sitni novac, a vi ćete i dalje s nama živjeti ovdje. Mi vam nikad nismo prijetili i nikad vam nećemo prijetiti. Želimo samo da ravnopravno vi sa nama i mi sa vama živimo i dalje. Okanite se ludih ideja, dajte svoje poslanike, dajte svoje delegate u sva tijela, pa ćemo demokratski o svakom problemu razgovarati i dogovoriti se. Puščanim cijevima, miniranjima, skvrnavljenjima naših svetinja nećete postići ništa i mi bismo mogli eksplozive davati pod vaše kuće, ali nam to ne pada na pamet.
sada za Pakrac da zajedno živeći minirate nam ulazna vrata u crkvu u koju ne idete. Razoriste Svetog Josipa koji je prošao i prvi i drugi svjetski rat. Ogradite se od ekstremista. Recite ko je to pa se ogradite od njega. Zločin je stavljati eksplozive i pod javne zgrade i pod naše domove. Mi vam takvim načinom nećemo vratiti, a vi se ogradite od ljudi koji to rade. U nekidašnjem protestnom zboru tražite udžbenike iz Srbije i Crne Gore. Uzmite si, učite prvo što učimo i mi. Sva druga nauka koju želite još, učite. Samo obrazovan čovjek može biti u Europi. Protiv obrazovanja niko nema. Tražena je smjena općinskog rukovodstva. Pa ni nama ne odgovara to općinsko rukovodstvo. Ali je izabrano i duramo ga, računamo na pamet, računamo na dogovor. Ako želite nove izbore, pa i mi želimo. Dajte nove izbore. Okanite se pripajanja i prekrajanja. Jer ako vi hoćete u Pakračkoj općini vidjeti sela iz Okučana, ako hoćete biti udaljene otoke do Stare Gradiške da uđu u Pakračku općinu, pa i mi ćemo tražiti da nam se pripoji Garešnica i Kutina, pa ćemo opet biti velika općina. Ne možete nadjačati našu volju, naš suživot, našu demokraciju, koliko god se priključilo sela Pakracu. I onda ćete s nama morati demokratski razgovarati i dalje zajedno živjeti. A bez nas ne možete, a mi bez vas isto ne želimo. Želimo zajedno biti i pod hrvatskom zastavom, i pod talijanskom, i pod češkom, pa i s vašom srpskom, ako kažete da je to srpska zastava, ali ne stavljajte nam na silu četnička obilježja na općinu. Niko nikad od nas nije povlađivao, surađivao, propagirao ustaški pokret. Odrecite se četništva i živjet ćemo mirno ovdje. Prijatelji i braćo, vidjeli ste protekle događaje u Pakracu. Pakrac je postao toliko poznat da više niko ne kaže iz Pakraca, sad znaju da je iz Pakraca, a druge koristi nemamo. Sve drugo nam je donijelo zlo. Izgubili smo poslove u poduzećima, izgubili smo pacijente vanjske po bolnicama, izgubit ćemo turiste koji su i prije rijetki bili. Izgubit ćemo sve što se da izgubiti zbog straha od imaginarnog i od konkretnog. Mi i vi koji ste ovdje ne sijemo i ne ulijevamo strah ljudima oko sebe. Želimo isto tako i naše susjede, prijatelje, da ne kažem i braću po lancmanstvu ovdje, Pakračane, isto tako dovesti na miran suživot. Ne, ono što se ne slažu neka kažu, neka razgovaramo, ali neka se još jedno kaže, neka se sklone dinamiti, sklone puške, sklone tenkovi sa naših ulica jer oni neće ništa riješiti. Što vam ja još trebam reći kad sve znate? Bila, jest i ostaje.
vrijeme kontrole prometa kod sela Omanovac 9. lipnja 1991. iz zasjede ubijen je hrvatski policajac Vlado Laučan. Trag ubojice vodi do sela Dereza, a osumnjičen je Radovan Katić iz Gornje Obrježje. Srbi su najavljivali vatreni ispraćaj, stajali su sa strane, ali kada su vidjeli policajce i mnogobrojne građane, odustali su od svoje zle namjere. Pogreb je prošao dostojanstveno i u miru. Hvala Bogu.